U Jaski je advent u punom jeku. Tu je škola klizanja i hokeja, gastronomska ponuda, glazbeni sadržaj za djecu i odrasle. Naša ekipa došla je na podjelu božićnih poklona. Kako je bilo, pogledajte u sljedećim minutama. U Jasku je Djed Mraz malo uranio i donio poklone. Preškolcima i osnovnoškolcima koji su bili dobri. Za svu djecu koju još nije posjetio, djed kaže da se ne brinu. Najavio je dolazak i u druge gradove. Pa prvo sam ostao jako iznenađen. Nisam uopće očekivao da u Jasku ima toliko djece, ali ni na kraj pameti da su sva djeca jako dobra. Znači ovdje u Jaski sam podijelio i već dio darova koje sam nosio u Karlovac, ali stiže i sa Karlovac. Većina djece oduševljena je što je djedica stigao u njihov grad. Pa ne, oni znaju da Djed Mraz ispunjava želje, da se Djedu Mrazu mora napisati pismo i sve što se u pismu napiše dobije se. Danas je dobio malo slatkiš i jedan mali poklon paketić, a naravno na Božić ispod dvora ogromni paketi, samo odmatanje paketa i silno veselje. Da bi želje bile ispunjene, djeca moraju ispunjavati pojedine zahtjeve. Prati zube, jesti zeleno, biti dobar, učiti, to je to, ali oni su dobri. Osim podjele božićnih poklona, još mnoštvo toga se organizira na Jaskanskom adventu. Advent je krenuo 5. prosinca, nešto kasnije nego planirano i trajeće se do 12. siječnja 2020. godine. Sljedeće aktivnosti, odnosno manifestacije, kreću od sljedećeg ponedjeljka, kada smo pripremili školu klizanja za osnovne školce i također školu klizanja u školu hokeja. Osim toga imat ćemo i pripremljeni dječji doček, dakle 31. prosinca. U podne će se ovdje prikazivati jedna dječja predstava. Prije toga 28. prosinca će se održati proglašenje najljepše uređene ukućnice poslovnog prostora i izloga s Jaskanskog područja, a 4. i 5. siječnja će se održati manifestacija, to jest natjecanje u igranju PlayStationa, Play Žitnica Station. Za sada klizalište je dobro s obzirom na ove toplije dane, ali eto, prognoza je dobra pa se veselimo zahlađenju i početcima školskog praznika. Iz turističke zajednice pozivaju sve Jaskance ili druge posjetitelje da navrate u Perivoj dvorca Erdedi i budu dijelom ove jaskanske božićne priče.